Uvaženi gospodine Stazić, rekli ste u svom izlaganju i na to vam repliciram da je morao biti uveden red vezano za zakon iz 2010. godine i tada ste naveli da su pojedini ljudi najavili da će ići na izbore. Nije točno da sustav nije funkcionirao. To jednostavno nije istina. Oprostite. Najviše nije funkcionirao zbog toga što se nisu popunjavala mjesta u Programskom vijeću i Nadzornom odboru jer nadležno ministarstvo za to nije raspisivalo natječaj. I to je prava istina. Ukoliko neko osnuje stranku u tim tijelima, to ga je automatski eliminiralo da bude član tih tijela, bilo Programskog vijeća, bilo Nadzornog odbora. Prema tome, to je nikakav problem, govorimo o zakonu iz 2010. godine. To je jedna stvar. Kad već imamo zakon iz 2012. godine, kad nadzorni odbor sukladno člancima 19 i 20 nešto utvrdi i izda nalog ravnatelju, ko god on bio, pa ma i gospodin Radman, nema s nadzornim odborom šta raspravljati. Tako kaže zakon. Zakon s kojim ja nisam najsretniji. Nema šta raspravljati. Može se očitovati, može izvršiti, može ne izvršiti. Ukoliko ne izvrši naputak nadzornog odbora na temelju nalaza nezavisnog regulatora, inače taj nalaz je donesen puno prije ovih demonstracija o kojima vi govorite, puno prije. Prema tome, jedno s drugim nema direktne veze. Onda nadzorni odbor može pokrenuti smjenu o kojoj eventualno može odlučiti parlament. Ja vam govorim samo o zakonu. Držim ga se ko plota. I to je istina što sam vam rekao. Dakle, i nigdje u zakonu nije precizirano da se moraju raspraviti izvješća. Ili ste to niste namjerno uveli u zakon 2012. ili da ste uveli, onda bi to morala i prethodna uprava koja je smijenjena. Odnos između nadzornog odbora i ravnatelja, on je predviđen zakonom. Nadzorni odbor treba nadgledati zakonitost rada. Nadzorni odbor može reći uprava, ravnatelj, ravnateljstvo je postupilo krivo. Ravnateljstvo se očituje i kažemo, oprostite nadzorni odbore, vi krivo tumačite zakon. Mi mislimo da treba biti ovako. To je stvar. Ima li nesuglasice među njima? Jer postoji Odbor za medije? Jer postoji ovaj Sabor? Jesu to tijela logična tijela pred koje se dolazi da se razriješi konflikt? Ova mjera, prijedlog smjene, to je krajnja mjera, a još nismo ni utvrdili istinu. I gospodine Mesiću, vi to jako dobro znate, da je bilo prilike, ne znam zašto ju niste iskoristili, 5. put vam to govorim, 5. put, zašto nismo raspravili izvješće i nadzornog odbora i o poslovanju HRT-a. Bila je prilika da ih sve odbijete. Prilika je bila, ali zašto to niste napravili? Zašto ste išli ovim putem koji je nezakonit, nasilnički? Osramotili ste se nepotrebno kolega Mesiću i žao mi je da i vi u tome sudjelujete.